i poslučaj. Evo po... Sada ti mene kao mene snimaš, tako je uzmem ovo za ruku. Evo. Hoćemo hvatiti ovako, a? Evo bet. Šta? Praktici. Jel mi snimao do sad? Jesam. Ćemo hvatiti ovako. Može. Evo. Aha, je snimao ovo kaš? Ja sam kraj ove žene. A, to je prava, nisam znao. Ja sam kraj ove žene. A to prava. To fali malo snim. Evo čovjek, prvi čovjek. Kruci. Kako čovjek davi čovjek ovo? Krute mili.